ko prodaje grunt, prodaje sebe i svoju slobodu. Mi ne smijemo dozvoliti da prodamo svog grunta, jer nekad su bili veliki klubovi u bivšoj Jugoslaviji, 22 miliona, Sarajevo, fudbalski klub i fudbalski klub Željeza. Ja sam istinski volio ta dva kluba. Družili smo se skupa. Ako ti pobjediš ili mi, bili smo u kafanama, nikad se nismo svađali. A kad je negdje vani, volili smo i Veleža, i Borca, mislim, Čelika, Slobodu. To su naši klubovi bili u bivšoj Jugoslaviji sa ovih prostora. I nije bilo nigdje utakmice gdje nismo išli. A ja sam uvijek cijenio ljude kao što su bili Husrev Musemić, kao što je bio Sead Jasenković, kao što je bio, kao trener, ja govorim, odvi mlađi Almir Turković, Agim Nikolić, Iso Bajrić ili neko drugi, ili kao što sam volio u Želji, Ivicu Osama, Mišu Smajlovića, koji su bili izvanredni treneri, i sada Amara Osima, koga ja izuzetno cijenim i volim.